I moj kolega Marko Šapit da vas pitam, evo, čim vas hrane ovdje u reprezentaciji da ovako izgledate na travnjaku? Ne, mislim da to sve plode rada i ne znam šta da kažem. Mislim da samo moram nastaviti tako, ne samo ja, nego ima stvarno tu svi dečki stvarno dobro igraju i trebamo uvijek dati sve o sebe, igrati opušteno i nadati se najbolje. Krupna faza je iza nas, rekao sam primarni cilj smo ispunili, slijedi knockout faza, 16. finala i odmah na startu jedan veliki protivnik, dobri stari znanac Portugal. Igrali ste protiv Portugalaca prije 2 godine u Ligi nacija, one obje utakmice. Što možemo očekivati? Pa Portugal je jedna od najboljih reprezentacija svijeta, ali mislim da nemamo mi tu šta puno sad razmišljati. Idemo igrati opušteno, pokušati se pokazati u najboljem mogućem svjetlu. Hrvatska uvijek igra odlično protiv najboljih reprezentacija i mislim da možemo pobijediti utakmicu. Jeste li vi osjećali taj pritisak, prije svega imperativa tih rezultata od protekla 2 svjetska prvenstva? Nekako je bio dojam pogotovo u toj prvoj i drugoj utakmici da se osjećao taj pritisak. Nekako rekao bi nakon Gane da ipak taj pritisak sada manji i da vam je pao teret s leđa. Pa je, kao što kaže, ušli smo loše u prvenstvu, izgubili smo utakmicu i automatski moraš pobijediti onda sljedeće 2. Tako da mislim da smo drugu utakmicu igrali najviše u grču i kao što ste rekli da nakon Gane mislim da je sad sve malo lakše. Ostvarili smo taj prvi cilj i sad se igra utakmica po utakmicu i eto uvijek sve se može desiti. Znamo koliko je Hrvatska opasna u knockout fazi. Da je istina. Još ćemo malo o Portugalcima, jedan sjajan kolektiv, fenomenalna momčad predvođena Cristianom Ronaldom. Nekako svi vide da bi baš tu utakmicu mogla odlučiti na kraju borba u veznoj liniji. Slažete li se s time? Pa, vjerojatno da. Oni imaju stvarno, ako ne i najbolji vezni red na svijetu, imaju stvarno fantastične igrače i pogotovo imaju napade Ronalda koji je uvijek opasan, koji je uvijek gladan golova. Tako da ništa, moramo se dobro pripremiti, dobro analizirati njih i najbolje se pripremiti moguće. Slijedi povratak u Toronto koji nam je bio sretan, pobjeda protiv Paname. Kako vam je bilo igrati na tom stadionu? Ja bih rekao onako jedan pravi, klasični europski nogometni stadion. Da, jako lijep stadion i jako lijep grad i bilo mi je drago što se jako puno Hrvata na stadionu i eto, nadam se da će nam biti opet velika podrška. Nadamo se da će nam biti sretan. Martine, hvala na ovom razgovoru i sretno protiv Portugala.